Mnoga od ove djece živjela su samo nekoliko kilometara niz cestu. Brojne porodice sklonile su se u 6 škola u ovom području. Deir al-Ahmer je kršćansko selo u koje su se sklonili šiitski muslimani iz susjednih naselja, uništenih u svakodnevnim valovima izraelskih zračnih napada. Baalbek je udaljen 10 km odavde. Prije rata grad i prigradsko područje imali su gotovo 100.000 stanovnika. Izrael je izdao naredbu o prisilnom iseljavanju cijelog stanovništva, tjerajući brojne porodice na Bik. Forcing thousands of people to flee into surrounding villages. Neki su se sklonili u ovu maronitsku crkvu. Hussein je ovdje više od mjesec. Kaže da nije jedini koji vjeruje da Izrael pokušava potaknuti stara neprijateljstva unutar Libana, pokušavajući da natjera Libance da ispune njegov cilj, uništenje Hezbolaha. Naši susjedi su vrlo ljubazni i velikodušni. Izrael je u prošlosti stvarao podjele, pokušavajući ih proširiti. I sada radi isto, pokušava ponoviti prošlost. Lokalni svećenik dijeli mišljenje svojih susjeda muslimana. Naravno, oni pokušavaju stvoriti neslogu između šita i drugih religija i sekti. Ponekad su Izraelci zvali stanovnike optužujući ih da skrivaju traženu osobu i prijeteći da će gađati njihovu lokaciju. U ovoj kući je smješteno 45 stanovnika iz doline Beka. Tu su fotografije onih koje ova porodica opisuje kao kršćanske mučenike ubijene u prethodnom ratu u Libanu. Ilham dijeli kafu svojim gostima. One su nam kao porodica, gotovo smo susjedi, imaju libanski identitet kao i mi. Neki ljudi nas optužuju da radimo za Izrael, a drugi kažu da smo cionisti. Mi im želimo pokazati da smo Libanci i to je sve što je važno. Ovih dana ulice u Deir al-Ahmeru mnogo su prometnije. Mnogi stanovnici nikad ranije nisu bili u ovom dijelu zemlje, čija je prošlost obilježena sektaškim nasiljem. Očajnički se žele vratiti u Beku, u dom koji možda više ne postoji.